Poštovani gledatelji, dobrodošli u svijet klasike, konkretno u svijet hrvatske opere. Najizvođeniji naslov nakon, naravno, ere sonoga svijeta i Nikole Šubića Zrinskoga je Adel i Mara. Dijelom je to zbog ljepote glazbe skladatelja Josipa Hacea, a dijelom je zbog prilagodljivosti priče svojevrsne splitske inačice o Romeu i Juliji, koju je u novoj produkciji Zagrebačkog hrvatskog narodnog kazališta redatelj Ozren Prohić prenio u doba Domovinskog rata. Bez veze što je to nazvano glazbenom dramom. Ne u onom wagnerijanskom smislu, nego je Hace htio pokazati koliko mu je, jel, kao sljedbeniku, dakle i učeniku Maskanija, koliko mu je u tom verističkom prosedeu, u stvarnosti života koji je na pozornici stalo, da ta stvarnost života, dakle verizam, nosi stvarne ljude, dakle nosi, zato i drama je nastala na temelju, jel, spjeva Luke Botića, koji je nastao na temelju stvarnog historijskog dokumenta. Bitna uputa je bila da nismo 1850. prva. Ja? Da se to dešava negdje 90. prije sam početak rata. Već su izbjeglice tu. Tako da smo se dogovorili o jednom univerzalnom prostoru koji može igrati za sve zadane prostore u libretu. Znači ulica, trg, od interijera imamo kuhinju, neki hotel, napravili smo hotel, to više nije dvorište. I na kraju samostan je jedino ostao od originalne priče, kao scenografija. Radi se početak 90-ih, imamo izbjeglice koji su taman došli sa svim svojim što imaju, prodaju to, pokušavaju doći na neko bolje mjesto i taj pazar koji je tamo se zapravo pazari s njihovom osobnom imovinom, nasuprot Splićanima, takozvanim Splićanima, koji imaju običajeno ono, ugodan i lijep život, kao što znamo kako je kod nas ipak bilo malo bolje nego u Bosni. Što se u Kostimskom smo napravili tako da su oni kao svijetli, lagodnije izgledajući nego ovi koji imaju puno slojeva po sebi, sve su stavili, sve imaju po sebi, na sebi, i naravno ta vjerska komponenta, znači zamotane žene, muškarci sa beretkama, odnosno što je kod njih beretka, odnosno nabijena na glavu neravno, ne ono francuski. I znači, naravno, ti veseli i sretni Splićani koji svi zajedno onda trguju, vašare i desi se ljubav. Stvar se događa u Splitu i prvi čin je u Splitu na Svetoga Duju, dakle velika proslava, na pazaru. Znate, splitski pazar je legenda, još uvijek i danas. Jer i tu se prodaje i kupuje se i tako dalje. Turci su u Klisu, to je njihova granica, Venecijanci i Dalmatinci su u Splitu, dakle razlike od nekih 5-6 km. I oni su onda kad su imali pauze u svojim ratnim, ratnim pohodima, trgovali. I Turci su dolazili na pazar u Splitu, prodavali svoje stvari, donosili svoje i tako dalje. I tu se dođe na pazar također Vorniš sa svojom familijom, koja je bogata familija. Osim što on tamo pokazuje sina i dvije kćerke, dakle Mara ima sestru Ivanicu. Jeli, i Turci, među kojima je i Adel, koji je bio navodno jako lijep, kažu da je onda imao 18 godina kad se to događalo, mislim da je Mara imala 15 ili tako nešto. Jeli, i oni su se zagledali jedno u drugo i naravno da je Adel je tu, kad je vidio, sav počeo doslovno vibrirati od svega toga skupa. Ja
jako volim Hacea, puno i često zapravo na svojim koncertima izvodim njegove zapravo pjesme i Hace sam kao skladatelj mi je dakle jako prisutan kroz cijeli nekako moj i kroz studij pa i evo sada zapravo dalje kasnije kroz nekakvu tu moju karijeru. Moram priznati, ovu predstavu jako volim, već sam dakle imala prilike nastupiti u predstavi u Splitu koja je doduše bila puno drugačija što se tiče nekakvih zamisli režijskih konkretno i znači ovo je onako recimo za jedno 300% drugačija predstava, ali sa potpunim, što se tiče glazbenog dijela, doista dakle nema nekakvih, naravno Hace sam po sebi, dakle što se tiče te strukture ostaje ista, nego nekako režijski možda je ovo dakle nešto zahtjevnije za mene. Jer ponekad traži minimalnu reakciju, a nama pjevačima kad je neka najteža fraza imaš osjećaj da bi doista morao barem ono pokazati nekakvu mimiku lica, kao što bi, dakle, kao što je inzistirao Ozren Prohić, redatelj, što manje opernih gesti. Što je nama ponekad doista jako teško. Tako da ovoga baš se moram obuzdavati cijelo vrijeme, ali mislim da sam na tom pragu eto da za premijeru obuzdam potpuno nekakve svoje kretnje i nekako da to bude kako treba. Gledajte ovoga, naslušali smo se u toga Sevdaha, hvala Bogu, i u Zagrebu i na televiziji i tako i jednostavno, eto ovoga, aj pod nekakvim utjecajem smo, ali to jednostavno mislim da svaki muzikalan čovjek može naći tu muzikalnost, možemo reći da je to baština nekakvih prostora nama bliskih. To je početak Agrokora, to je Unikonzum s jedne strane, a s druge strane tu su izbjeglice koje prodaju da bi mogli dalje otputovati, koji kao što je to bilo na Splitskoj rivi i Splitskom pazaru, koji su 90-ih doslovno prodavali ono što su uzeli iz kuće da bi platili, sjećam se točno, autobus do Minhena je koštao 100 maraka. Dakle, prodavali su ono što je skupljeno iz kuća, sve što je bilo vrijedno, tako da su to te dvije strane, s jedne strane su ljudi koji još uvijek mirno šeću po rivi, s druge strane tu su izbjeglice, napetost je nekakva, to je sve potrošačko društvo, šta je danas sajam nego veliki supermarket. Postoji također jedno ime koje je Dizdar, jedno od glavnih likova, koji je također Turčin, koji je otac od Melke i Omera i koji je doznao da između Mare i Adela se nešto događa, jeli, i ne može si to zamisliti da je to moguće. To su dva inače fundamentalista, taj Dizdar, otac od Melke, i Vornić, otac od Mare,
koji ne mogu zamisliti da je to moguće. Dakle, iz religioznih i iz etničkih razloga i tako dalje, apsolutno niti za pomisliti. I tu se Dizdar jako oštro prijeti, čak i nožem, jer je ovome Adelu, ti nećeš sa Kaurkinju ići dok je moja čerka Melka, koja te toliko voli, a on kaže, ja nikada mi nisam vidio, on je tu Melku nije nikada vidio i stvarno je nije nikada vidio, ali ona je njega negdje vidjela bila i poludila za njim i tako. Ima 25 godina kako je rat gotov, 30-35 godina, ja znam, iz Bosne sam išao u to vrijeme. Svi mi znamo kako je to teško vrijeme bilo. I vjerojatno su i tad dešavali takve neke ljubavi, izbjeglica i ljudi iz Splita. Pa evo, možda se neko i nađe u tome, nemam pojma. Ali jako, jako preljepa je opera i evo, pozivam zaista od srca kao nikad naše slušatelje da dođu da vide. Vornić kaže, dakle, kad mu je Dizda rekao da daje riječ, da je to istina, on pita Maru, je li to istina? Mara kaže, da, oče, ubi me, ali tako je, je li? I Vornić se odluči da svoju čerku pošalje u samostan. Da bi u drugom činu, naravno, Vorničeva kuća koja je kao u originalu, samo sve se događa u kuhinji, samo što je ona, naravno, kao svugdje tamo po Vlajlandu, te kuhinje su jako sređene i imaju smisla. Iviša je neka mini tampon zona između Mare i oca. Iviša jako želi pomoć svojoj sestri i kao očev miljenik jedini koji mu se može obratiti, iako naravno to je sve skupa samo nada, nije ništa realno. Ali on je veseo, vrckav i vjeruje u ljubav i ne razumije koliko su dalekosežne posljedice svega što se događa oko njega. U drugom činu, ovo što se pjeva iza scene, dakle to vuče na recimo 80% dalmatinskih, iskonskih, ljubavnih, podokničarskih pjesama, serenada. Sjetim se nekih davnih vremena kad sam pjevao u klapama i tako dalje. Doznala da će on doći, ona kaže, Bože, ispričava se, prije toga je njezin otac, jel, polupijan, razgovara sa Kristom na križu, a ona kad je dolazi inovjerac, čovjek druge vjere, ona prekriva križ da ga ne bi uvrijedila, da bi pokazala da nema identiteta. To je inače citat iz jednog scenarija, jednog filma kojeg ćete vidjeti uskoro. Predloži Mari da pobjegnu. I Mara kaže, to nije moguće, ja to ne mogu ocu napraviti. To apsolutno ne dolazi u obzir. I na tome taj njihov susret i završava. Thank you.
Onako ozrenov pristup Adela mi se jako svidio. Dakle, onako, neki bosanski izbjeglica koji je došao recimo ili u Split ili na Hvar ili negdje u Dalmaciju, totalno šokiran, sa nekakvim drugačijim svjetonazorom i naravno zaljubi se u nekoga koga ne smije, jel? I onda počinje ona klasična priča. On bi, ali mu drugi ne daju. Ili mu ne da politika, ili mu ne da i ljudi, ili mu ne da ovoga država, ili neko već ne da. Tijekom sam ja jako puno pjevala, dakle, lijepo je kad ste s nekim ono, i privatno dobri, pa naprosto onda na pozornici sve postane zapravo kao i nekakva igra, recimo. Tako da, ne mogu reći da se zabavljamo, ali lijepo nam je surađivati zajedno na pozornici. Moraš biti profesionalac, moraš se naći, bilo ti to ili ne bilo. Ja imam čerkicu 15 godina, sad svaki tata može misliti ovako ili onako. Normalno, on je jedan ortodoksni čovjek, jedna ličnost koja je izgubila od Turaka baš dva sina, čini mi se, ili ostao i više još. I normalno, čovjek je u startu protiv ikakvog pomena da Turčini dođu u familiju, nema, mislim. A opet s druge strane i Dizdar isto tako. Tako da su to dva polariteta koja se u toj operi suprotstavljaju zbog svojih nekih, jeli, osobnih, porodičnih tragedija. A život ide dalje. Ljudi se upoznaju, mladi se upoznaju i onda zbog toga što nas iz prošlosti opterećuje, što i danas, ne možeš pustiti djeci da rastu dalje, da ljubljuju se i da imaju svoj život, ali valjda će to proći, ne znam. Da. Sve jedan tunel povijesti, ima jako puno simbolike, ima metaforike u stvari na sceni. Pokušao sam isto tako kadrirati filmski, izmjenjivati da se stvari vrte filmski brzo, ali negdje asocijacija je ove priče koje nama najbliža su isto tako Split je Split, ali to su nekakve 90. godine. To su izbjeglice, muslimani izbjeglice koji dolaze kao i Vukovarci u Split u hotele, vidjet ćete treći čin. S druge strane, tu je taj fundamentalizam vjerski koji se javlja 90. godina. Tu je pojačavanje religijskih napetosti, dakle traženja identiteta, a isto tako tu je ljubav kao i uvijek. U trećem činu dolazi Frane na Klis, koji se nada da će vidjeti Merku neku koju je zaljubljen. Jel? I Merka dolazi isto tako u dvorište gdje je ta kula od Adela, tajno da vidi Adela koji tamo stanuje sa svojom majkom. Pa
Frane je zapravo, ajmo reći, na neki način dobra duša ove priče i ove predstave. Jedna spona između dvije strane koja se trudi izvući iz svega ono dobro i ljubav i sreću. Tako da je meni je jako drago da je glazba prekrasna i da su fraze koje su napisane zaista jedan poseban doživljaj prilikom izvođenja. Tako da ne smijem se buniti. Znajući da je Frane zaljubljen u nju, to u nekim trenucima koristi, pokušava od Frane izvući nekakve informacije o Adelu. I tako cijeli se taj treći čin vrti oko toga da Melka pokušava navesti Adu da joj kaže zapravo da ju voli. Do samog kraja sve mu je dala, sve se oko njega se vrti. Međutim, na kraju on na jedan vrlo neugodan način odbije. Kad je ona na vrhuncu tog uzbuđenja, kad mu kaže voliš li me Ado, a u tom trenutku je Frane kaže ah jadnice, Melki više ništa nije jasno što se događa, a Frane na to kaže ustani Melko, žao mi, ipak je Mara ta koja je njemu prva, ah ova je lijepa i sve, ali nije Mara. Tako da Melka zapravo, njen lik ne prođe dobro na kraju. Zabranjena ljubav, onda te jake, utvrde, konzervativne, pogotovo na temelju vjere, konzervativne splitske i muslimanske obitelji, i svak brani nekako, svak je zatvoren u to svom nekom zidu i svak tumači vjeru i ljubav na svoj način. To je uvijek aktualno i danas je to aktualno i vidimo zapravo dokud to dovodi. Kad se čvrsto držimo tih nekih svojih utvrda, a kad se ne otvaramo ono jednostavnoj riječi ljubavi, zapravo što je temelj svih vjera. Kaže, ja vidim da ne mogu drugačije doći do Mare, nego moram promijeniti vjeru. Majka od njegova to čuje i dobije srčani udar, vjera, napustiti vjeru za muslimana, jeli. Zbog toga završava smrću majke, Adel je promijenio vjeru, a Mara je u samostanu Svete Marije. Ančela, taj samostan postoji i danas još preko 600 godina. Vjerovatno od silnog bola i svega se razbolila i praktički je na samrti. I kada Adel dolazi i kaže da se je prekrstio i da je sada
više nije neprijatelj musliman, nego je ovdje se kod nas pojavi u odori hrvatskog vojnika. Jer otac Vornić kad to vidi, oprašta svima i kaže ti si moj sin i tako, ali Mara umire. Što se radi o hrvatskoj operi koja je zaista predivna i trebala biti češće izvođena. Meni je bilo izuzetno lijepo raditi na ovom projektu jer su zaista svi protagonisti i režiser i dirigent made in Croatia i voljela bi kad bi bilo više takvih projekata, ne samo što se tiče hrvatskih opera, nego općenito gdje će hrvatske snage pokazati što mogu, jer mislim da mogu puno. Među ljudima. Ljubav je jača od povijesti. Dakle, uvijek mladi parovi, ako pogledamo od Porina preko Zrinskog do Adela i Mare, uvijek mladi parovi njih melje i oni su žrtve kotača povijesti. Adel i Mara Josipa Hacea proizvedena je 1932. u Ljubljani. Tek godinu kasnije doživjela je prvu izvedbu na hrvatskom teritoriju, upravo u Zagrebu. No, djelo je repertoarno zaživjelo tek nakon Drugog svjetskog rata u skladateljevu rodnom gradu, u Splitu, gdje se zadržalo sve do današnjih dana. No, ipak, da je moguće i novo čitanje jednog opernog klasika, dokazuje nova zagrebačka produkcija koju smo predstavili u današnjem Svijetu klasike, kako se ne bi ponovila sudbina bijedne Mare. Hvala na pozornosti, doviđenja.